I dok je za većinu državna matura već završena priča, za srednjoškolce u Županji, i što je nama najvažnije Slavonskom Brodu, to baš i nije tako. Možda su najteži ispiti iza njih, no tek ovaj tjedan donosi završnicu, i to zbog opasnosti od poplava koja je bila na snazi sredinom svibnja. Ovaj tjedan se polažu ispiti državne mature u Slavonskom Brodu zbog onog odgođenog tjedna, zbog opasnosti od poplava, i naravno Županja piše isto zajedno s Brodom. Danas ispit psihologije, bilo 80 učenika, znači dosta velik broj učenika. Do kraja ovog tjedna su preostali ispiti, sutra politika i gospodarstvo i geografija, pa u srijedu kemija, u petak povijest i informatika. Nekima od učenika odgoda je dobro došla, dok većina ističe kako to na njih nije imalo utjecaja. Za ispit iz psihologije na raspolaganju je bilo 80 minuta, što je bilo više nego dovoljno vremena. Dobro mi je došlo ovih 6 dana nakon mature iz hrvatskog, sam se intenzivno pripremao i dobro mi je došlo. Ne bi se baš nešto bolje pripremio, ali eto, učili smo 2 godine psihologije u školi pa smo znali nešto više. Neki od maturanata otkrili su kako se zbog odgode osjećaju djelomično povlašteno, no ono što je sigurno je kako su rasprostranjene društvene mreže prepune komentara. Ono što je interesantno, raspredaju o tome koja im je bolja varijanta hrvatskog odnosno koja je bolja varijanta onih ispita koji su odgođeni, a provedeni su u drugim županijama, jer oni su sad polagali neku drugu varijantu, psihologije konkretno. Sad, da li je to lakša varijanta, teža varijanta, to je sad malo interesantno, na Facebooku će oni raspredati o tome dosta. Iako je ispred njih još nekoliko ispita, maturanti su mahom pozitivni i već se vide na fakultetu. Ja bi trebao proći maturu, mislim da će sve biti negdje 4-5 možda čak. I trebao bi se upisati na svoj fakultet, želim upisati engleski pedagogije u Osijeku sad, ako ne to, onda učiteljski. Nadam se upisno na kineziološki fakultet i dobrim rezultatima na maturi. Na licu mjesta, usred velikog odmora, doznali smo još korisnih informacija. 12. u četvrtak, Nacionalni centar vanjskog vrednovanja koji provodi ispite za pravni fakultet, pravo i socijalni studiji, bit će organiziran u gimnaziji Matija Mesić, trebaju biti u Zagrebu. Pa evo, učenici neće morati putovati u Zagreb, doći u svoju školu i drugi učenici iz Broda, koji su prijavili te dodatne ispite koje organizira Nacionalni centar. Još malo napora i državna matura je gotova. Objava rezultata je 7. srpnja, no na te rezultate je mogući prigovor, pa je kao datum konačne objave označen 14. dan sljedećeg mjeseca.